Dobar dan svima, dugo se nismo vidjeli, nadam se da ćemo se viđati češće tokom ovog ljeta, pa i kasnije. Trener mi je rekao što imao reći, ja ću se poslije nadovezati na te teme, ali prije svega da bi mogli igrače osloboditi da idu svojim putem. Sa nam su dva nova igrača nogometnog kluba Osijek, Karlo Kamenar, vjerojatno ga znate, NK Rudeš, bivši mladi reprezentativac Hrvatske. Ne znam da li imate podatak da je eto, prema jednom našem eminentnom listu prošle godine bio najbolje ocjenjeni hrvatski igrač u ligi, mislim da je po Sportskim novostima. I eto, radujemo se, mi smo onako i dalje želimo domaći proizvod i uvijek nam je prva misao hrvatski igrač. Dobar dan, hvala Alenu. Pa je, imao sam drugih ponuda, ali čim sam čuo da me Osijek želi i pokazao veliku želju da me dovede, nisam to dvomio ni imao. Ja ću dodati informaciju da je Karlo Kamenar bio jedan od najstandardnijih igrača općenito od svih aktera HNL-a. 32 odigrane utakmice u prošloj sezoni, 5 golova, 6 asistencija. Možda, Karlo, da se nadovežemo i na tu temu, vjerojatno je i to, ne zapravo vjerojatno, nego sigurno bila preporuka za dolazak u nogometni klub Osijek. Pa je, mislim da kad bi ponovio sezonu iz Rudeša, bio bi jako zadovoljan. Mislim da nije isto igrati u Rudešu i u Osijeku. U Osijeku nema prostora za jednu kamoli dvije loše utakmice. Odmah padaš pod pritiskom, ali kažem, mislim da sam jako u glavi i da ću se dobro nositi s tim pritiskom. Karlo ima 24 godine, dakle u onom pravom naponu snage što se tiče i igračkih mogućnosti. Imamo li još pitanja, Nikola, ovaj red? Patković. Možda je samo malo da prije Rudeša, ako sam dobro negdje našao, vi ste prošli u školu nogometa, gdje je tu negdje zapadlo u tom nekom prijelazu iz tih mlađih kategorija u seniorsku? Ja sam iz Zagreba, rođen u Zagrebu, prošao Dinamo u nogometnu školu. Različili smo se, otišao sam u Lokomotivu, odigrao jednu sezonu u trećoj ligi i došao u Rudeš. I eto mi sada u Osijeku. Pamtiš da si pripravio tvoj prvi nastup u HNL-u i odmah gol koji je Osijek uzeo dva boda? Prvi nastup u prvoj ligi, prva utakmica i na Gradskom vrtu i prvi gol. U lijepom sjećanju mi je Gradski vrt i nadam se da će biti još golova i asistencija i pobjeda. Imamo li još pitanja za Karla? Europa će biti izazov isto za njega. Pa sigurno da hoće. Mislim, kad bi Osijek ponovio prošlogodišnju Europu i otišao korak dalje, mislim da bi bili svi jako sretni. Poznaš neko od igrača koji trenutno igraju u Osijeku od prije, si s nekim od njih ranije igrao negdje? Pa nisam s nikim igrao, ali ima dosta igrača koji su moja generacija, pa se znamo iz mlađih dana, iz Dinama i tako. Kamenara Stjepan Radeljić, mladi reprezentativac BiH, pratili smo ga tokom, pa možemo reći, cijele godine, pogotovo nastupe u mladoj reprezentaciji. Uživo smo ga išli gledati 4-5 puta, pratili smo njegov razvoj u Stuttgartu, tamo je naravno puno se teže probit i mislimo da je to jedan vrlo interesantan igrač, što će se na kraju uvjeriti, jer možemo mi ovdje pričati svašta, ali šta igraš pruži na terenu, to je ona prava slika. Ništa, ja sam Stjepan. Sve početke, ili kako kažem, počeo sam u Novom Travniku, gdje sam i rođen. Zatim sam prešao u NK Vitez. Tu sam se isto zadržao 2 godine, pa sam bio u Hrvatskom športskom klubu Zrinski Mostar, prije nego što će otići gore u Stuttgart za drugu ekipu. Evo, sad sam postao članom Osijeka.
standardni mladi reprezentativac Bosne i Hercegovine i u ovom kvalifikacijskom ciklusu. Nikola, izvoli. Iz Njemačke u Hrvatsku, reklo bi se možda Spoljana Magarca, ali s obzirom da budu te druge momčadi Stuttgarta, da možda tamo i nisu dobili pravu priliku i tako dalje, vjerojatno veliki izazov, veliki prvoligaški klub Hrvatski za vas u Osnovna Danska za dalje. Pa sigurno da je ovo odličan korak u mojoj karijeri, jer gore bio sam ja u Stuttgartu, ali druga ekipa, to je bila četvrta liga. I opet nije to bilo to. I čim sam stupio u kontakt sa NK Osijekom, čim sam skontao da hoće da me dovedu, mislim, nisam se dvumio baš dugo, jer sam mislio da je baš ovo odličan klub za razvoj mladih igrača i igraju u Europu i sve, i odličan projekat što prave, tako da to je to. Možemo dalje, Dario. Koliko ste pratili HML, samo utakmice, znate da se dosta čvrsto igra, jeste li spremni sad možda igrati i izboriti za 3 sastav? Pa HML pratim svakodnevno, tako da mislim da se ovdje igra dosta čvrst i jak nogomet. I mislim da sam spreman za toga, jer dosta sam baš i bio i kružio i tražio snagu i sve, i mislim da sam baš sad spreman za ovaj izazov. Da, volim otići na prekid, jer mislim da sam vrlo dobar u skoku. Imam, kako da kažem, s obzirom na moju visinu, imam i dobar skok, tako da odlika mi je vrlo dobra igra glava. Da, igrači su potpisali potpisan sigurno na 4 godine, s tim da još za Radeljić imamo neke papirologije idući tjedan, ali bit će to sve u redu, tako da radujemo se što ih imamo. Mi zaide u ovom smjeru kojem smo i najavili, interesirani svi mladi igrači. Na papiru za sada imamo velik broj igrača, međutim bit će tu prometa u oba smjera.